Mosta ili SDP-a koji je trebao za opozivom ministra Grlić-Radmana? Za? Opozivom ministra Grlić-Radmana. Pa slušajte, Grlić-Radman nije primijetio, šta, 2 milijuna eura na računu. Pa moram reći da sam malo fasciniran, jel? Ok. Možda postoje i neki ljudi, nema ih vjerojatno više od, šta ja znam, 5 u Hrvatskoj koji ne primijete 2 milijuna eura na računu. Propust, greška, platit će kaznu, ne znam, 600 eura, jel? Tvrtka koja je to osigurala te prihode je to osigurala kroz ekskluzivno, ne danas, već desetljećima, poslovanje sa Hrvatskom državom. Mi znamo kako to funkcionira, mi imamo to iskustvo. Ne? Ja ću vas podsjetiti na Darka Dumbovića, ne? Koga su oblatili politički linč, medijski linč, a niko do sada nije uspio otvoriti čak ni prijavu za sukob interesa. Za sukob interesa. To je ovo što je unaprijed Grlić-Radman priznao. Ne? Dakle, naravno da je to neprimjereno, naravno da inicijativa za opoziv ima smisla, a od naše vlade to nije nešto što me začuđuje. Bilo je i gore. Dobro, ali začuđuje li vas činjenica da vlada koja je imala toliko problema sa ispunjavanjem imunitetskih kartica, čita mi iz njih, da nema šefa koji je došao i rekao svim ostalima koji su ostali u toj vladi, daj provjerite kartice? Koliko sam ja shvatio, premijer je rekao da on ima puno pametnijeg posla nego da se s tim bavi i ja sam siguran da ima, ali jedna mala, kratka rečenica koju ste vi sad izrekli, da se veli neka neko u vlade, u Ministarstvu financija, se potrudi da barem imovinske kartice svih ministara budu korektno ispunjene. To se moglo učiniti. Inače, pošteno govoreći, to nije uopće jednostavno. To nije uopće jednostavno. Ne tvrdim da treba biti. Ja samo velim da se o tome mora voditi računa, ali kako god bilo komplicirano, ne poznam nikoga ko ne bi primijetio 2 milijuna eura na račun. Treba li taj zahtjev za opoziv stati samo na Grlić-Radman ili što neki govorbe predlažu da se zajedno ide sa zahtjevom za opoziv Manožića i ministra gospodarstva zbog... Sve to smo već čuli, sve to smo već vidjeli. Zadatak opozicije, pa i nas, je da na to upozoravamo. To je dio demokracije, ali kad bi opozicija imala snage da smijeni te ministre, onda ne bi bila opozicija. Ne? Dakle, opozicija to ne može, niti će moći, dok o tome odluku ne donese premijer i vladajuća stranka. Dakle, to je više u smislu poruke javnosti i upozorenja, a ne realnog čina.